transfernu politiku. Kažem, uvijek ističete kao, to je to, Rijeka ima toliko, izvan tih okvira se ne ide, jer onda vrlo brzo može doći strah da se stavi ključ u bravu. Sad, neko teoretsko pitanje. Marko Pjaca ili Marko Pašalić, Franjo Ivanovića, doći ćemo i do toga kako ste ih doveli iz prije Dinama, Osijeka, Hajduka za isto 0 kuna. Jer su oni smatrali da oni nisu dobri za njih, vjerovatno. Pa mi smo smatrali da su za nas dobri. Tako, jel da? Ja to mislim da je to tako. Jednostavno. Jer ja parira sa plaćom Dinamu, pa i Hajduku ne mogu. Zbilja ne mogu. Ma ni Osijeku. Tako da, vjerovatno smo prepoznali naš projekt i naš sistem rada i našu uspješnost u svim ovih godinama. Evo, okej, i sad, evo, Marko Pjaca na tom Transfermarktu koji mi svi novinari volimo tako često pogledati podatke, iako ja znam kako nogometno tržište funkcionira, niko ne gleda te brojke, nego koliko... A to sad, Amerikanci ovi sad gledaju, to je... I oni gledaju brojke i statistike, ili Arab, ili ovo, ili ono. Transfermarkt... Sad dođe na zimu ponuda za Marka Pašalića, Marka Pjacu, Franju Ivanovića u ovoj situaciji. Rijeka u međuvremenu nastavi sa ovakvim dobrim igrama i rezultatima. Kako će Damir Mišković reagirati? Ne znam kako će biti ponuda, kako ću reagirati, zavisi. Da li ću se smijati, da li ćemo se smijati ili plakati, ali ako neko dođe sa smiješnom ponudom, ćemo se nasmiješiti. Ako dođe sa realnom velikom ponudom što zadovoljava Rijeku, onda ćemo sjesti. Nema tu filozofije. Znači, to je to. Mi moramo na zimu dopeljati drugih 4, 5, 6 igrača koji će biti spremni u tih 3 mjeseca pripremiti se za ljeto. Ili kad ti dođe ljeto, di ću ja naći igrače po ljeti? Svi idu na godišnji, svi čekaju transfere u Lige Petice i ovo. I onda ti tek u sedmom, krajem sedmog ili u osmom mjesecu ili krajem osmog mjeseca možeš. Pa nama već gotova je Evropa, mi lagano ispali već, nemaš igrača, u međuvremenu ovaj igrač sanja da se mora prodat, pa mu nije u glavi sve. To je, kompleksno je sve to. Tako da... Dobro, dođe 5 miliona za Pjacu. 5 miliona za Pjacu dođe. Jer on ide onda? Pa ne znam, to moramo sjesti mi, Pjaca i on. Mislim, jel ima vama... Jel ima mogućnost, ja znam da to će zanimati navijača Rijeke, ne? Znači, Rijeka je recimo prva i dalje sa 2 boda prednosti ili Rijeka je druga sa 2 boda minusa. To je, još će mi sad biti kazna što smo pobjedili Hajduk. Znači, bolje se izgubio, se ostao drugi, treći. Pa i o ti moji. Ne, ali je li vi u tom trenutku kažete, ne, ovo je ponuda koja, evo recimo, Buban, kažem, 5 miliona za nekog igrača, Pjacu, Pašalića, Ivanovića, Fruka, Jankovića, Godu, Labrovića, hvala Bogu, zato i jeste prvi, jer stvarno masa njih stvarno igra tu na granici svog potencijala ili iznad preko toga. Što vi onda, jel onda Damir Mišković kaže, joj, ovo je stvarno financijski i racionalno bi bilo ga prodati, ali idemo biti prvaci pa neću. Jel ima ta opcija? Ne. Pa nema. Dobro. Pa reću vam primjer zašto nema. Dobro. Primjer je jako jednostavno. Sjetite se one godine kad smo išli za prva, kad smo osvojili prvenstvo. Koga smo prodali u prvom mjesecu? Ako se ne sjećate, pa ću vam malo pomoći. Ne, on je bio prije. Najbolji igrač Rijeke, najbolji stoper, stup obrane, Mitrović. Došla je ponuda. Ali kako ćemo, nađite drugo. Pa ima igrača koliko ćeš, sad je Mitrović jedini. Za njega dobijamo velike novce. Klub mora živjeti. A vama, struci, je do danas da mislite do prvog mjeseca ako se proda neko od ovih igrača, donesete iste ili bolje. Ako ih ne donesete ili ne dopeljete ili ne nađete, onda vi u struci niste napravili posao, prosti. Ali je to... Ali moram... Neću mi prodat 20 igrača. Ali vi gledate malo, imam dojam na nogomet, vi ste u biznisu svom napravili. Da, pa nema to veze s biznisom. Ali ne, imam dojam da, a i mnogi imaju taj dojam, mada ja mislim dugoročno je to i vjerojatno sigurnije za Rijeku, ali nogomet je posto biznis, iako ćete vi reći u Hrvatskoj nije biznis. Nije u biznis kakav je van... Ja nisam vidio firmu gdje svi zarađuju. Samo vlasnik ili ti ga presije gdje ne zarađe. To još nisam vidio nigdje. Ako je to biznis, onda je top biznis. Daću vam ga, pa ga biznis radite. Ne bi hvala. Ali imam dojam da gledate na nogomet striktno kroz taj nekakav svoj biznis aspekt, a nogomet
Ne može biti takav jer je... Pa sigurno da nema, slažem se. Pa slažem se da nema, zato smo i postigli sve ovo što smo postigli sa minimum financija. A sad ću vas ja pitati drugčije. Dođe prvi mjesec, pa dođe drugi. Igrači kažu mi, hoće ovo plaće, ona čistačica, ona koji radi u klubu, hoće plaće. Plaću hoće ljudi. Ovaj što vozi autobusu, hoće isto plaću, ovaj hoće benzin. Ja kažem, plaće nema. Do kada nema? Do 7. mjeseca. Šta bi onda bio? Kluba kotira. I šta je onda? Da, okay. Ne pitam. Sve jasno, ne, dobro. Jednostavno, sve ti jasno. Nemaš otkud, ko vani. Mi smo jedini, ja mislim, u Hrvatskoj nogu da radimo budžet naopačke. Znači, prvo koliko ćemo potrošiti, a onda kako ćemo skupiti. To nema nigde. To je, mi smo mađioničari. Mađioničari, vjerujte, mađioničari. Dobro. A kad smo kod toga... Tako, to, evo, oprostite. To ne znači ovo što sam rekao da je negativno naspram navijača Rijeke, a da mi nema ambiciju, šta njega briga, on misli samo kako će prodati, kako će... Opet ponavljam, otvorite, ima. Pred jučer ili prečuće, ne znam, ujutro. Sam bio, ujutro, mislim. U Volosku, izlazili smo iz kafića i čovjek, znači, mojih godine, mlađi. I kaže, ej, nemoj nikoga prodava sad na zimu, ja kao strašam se. Ovako, napravit ćemo kasicu, prasicu i gore će biti ono da se otvori. Stavi lijepo ovdje u kafić, ako do 12. mjeseca mi skupite jedno 7 miliona eura, samo mi javite, ja ne prodajem nikoga. A kako ti to? Pa tako, mislim. Ili stavi ključ u bravu. Mislim, zato gore su klubovi u ljubičastom. Mi smo stalno, a onda... Vani, primjer, ću reći Italije, gdje znam i predsjednike i ovo one, pa u Italiji znaju ne plaćati plaće po 2-3 mjeseca. To je sasvim normalno. Vi ne želite to? Mi plaćamo za svaki mjesec. Ali u Hrvatskoj, ne ja, bilo koji od nas klubova, kad za kasni mjesec dana, ono kad je bilo, ne znam, u Osijeku, to se frka napravila, kako? Nisu dobili mjesec. U Italiji, sito, ovako, 3 mjeseca plaću ne dobijaju. U prvoj lizi. Kod nas se od drama napravi... A nije ti sponsor poslao pare ili ne znam, prodali smo frigane, nije došla rata, šta da radi, da se ubijem? A ti ne, a? Mislim, doće, ali dobro. Ali kod nas, ako zakasni jedan dan ili jedan sat, mislim, plaća treba biti isplaćena u nedjelju, a ti isplatiš u ponedjeljak, ti pita, zašto nisi dao u petak? Mislim, nerealni su. Vani, pitajte naše igrače, kad su vani, pa kad ne dobiju plaću 2-3 mjeseca. Pa niko ništa ne radi, to ovdje kod nas postane to... Prodaja kluba, to isto često znate reći, kogod dođe, ali da bude... To je istina. Ima viziju istina. Bolju od nas. Dovoljno da bude ista. Nek budu ko što sam ja i svi ovi oko mene napravili dan danas. Ja